Biti star nije lako, još je teže ako se oboli od demencije. Važnost suočavanja s ovim neistraženim stanjem uvidjeli su djelatnici Caritasa koji su uz pomoć stručnjaka, ali i donacije iz Austrije, otvorili centre za osobe s demencijom u našoj zemlji. Posljednji u nizu i to dnevni centar otvoreni u Mostaru početkom godine. Za sada centar radi četvrtkom i petkom od 8 do 12 sati. Tu se zapravo želi postići da se sa korisnikom radi na njegovoj tjelesnoj, psihološkoj i socijalnoj dobrobiti, jer to su oni aspekti koje mi želimo što dulje očuvati, da osoba bude što dulje funkcionalna. O demenciji se u javnosti veoma malo govori, što stvara dodatan problem. Budući da istraživanja nisu optimistična, tim koji radi na projektu Ne zaboravi želi ukazati na ozbiljnost situacije. Upravo je jedan od važnijih ciljeva ovoga projekta Ne zaboravi to senzibilizirati javnost, ali i otvoriti oči obiteljima da sami uvide u kakvim je bolestima riječ. Kroz ovaj projekt i kroz informativne razgovore, kroz savjetovališta koja djeluju u sklopu ovih dnevnih centara, vidimo da se ljudi ipak otvaraju. Službenih podataka, posebice u našoj zemlji, o oboljelim od demencije nema. Ono što se zna jeste da najčešće oboljevaju osobe starije od 60 godina. Znatno rjeđe oboljevaju i mlađe osobe. Žene, kako neke studije pokazuju, češće zahvaća demencija, no to se ujedno povezuje sa činjenicom da žene dulje žive. Istraživanja uistinu kažu da će oboljelih biti sve više i više. Evo, ne znam, do 2050. godine na razini svjetskoj će biti alarmantno stanje, tako da je sve ono što se napravi na nacionalnim razinama uistinu veliki korak da se i na svjetskoj razini napravi neki pomak. Zaboravljanje je jedan proces koji je normalan do jedne određene točke. Nama su na nekim našim edukacijama govorili kao nije bitno što zaboraviš gdje ti je ključ, nego da znaš za što ključevi koriste. Tako nekako i sa demencijom. Za razliku od dnevnog centra u Mostaru, u Čapljini u okviru doma Betanija moguće je trajno smjestiti osobe s demencijom o kojima se 24 sata dnevno brinu psiholozi, socijalni radnici i medicinsko osoblje. Kapacitet je 74 mjesta, a u iznimnim slučajevima postoji mogućnost i besplatnog boravka.